Vodostaji bujičnih vodotoka Janje, Gnjice i Lukavca na području Semberije u naglom su porastu, a reka Modran u Suvom polju razdila se na poljoprivredne površine i zaplavila tri domaćinstva, stambene i pomoćne objekte u Donjem Zovcu. Ekipe civilne zaštite su na terenu i pružaju pomoć ugroženima. Bujični vodotoci izazvali su veću štetu na objektima i imovini u teslićkim naseljima Vlajići, Jasenova, Brezna, Govnjenica i Slatina, a na pojedinim putnim pravcima došlo je do prekida u saobraćaju. Poplavljeno je i oko 30 kuća. Ja ne mislim, ja znam 100% šta je. To je sječa šuma, lageri su u svakom potoku, u svakoj rijeci su lageri. Voda je krenula, napravila je gore branu, napravila je akumulaciju. Ta voda je, kad je probila branu, to je u suštini sve što je se dešavalo, desilo se u 2-3 minuta. Voda je krenula, naišla je, val je naišao od 1,5 metra. Ja sam samo uspio da izvučem kamion. Znači, dok sam usijao u kamion, izašao na cestu, je bilo 10 sekundi, već je voda bila 1,5 metra u dvorištu. To smo nekada i prije smo se žalili na to, pričali, sam je vjerovatno nemamo kome. Govorili smo da šumarstvo radi. Gdje god su isjekli šumu, ostavili su katastrofu, nigdje nisu napravili šumski red, prave vlake, sjeku šume, ne prave šumski red, svu šumu izvoze u potoke, stavljaju u potoke. Ovo je uzrok najvjerovatnije šumske klade gore, pošto imamo par klada ovdje u vodi. Neđe to zapriječeno, vjerovatno. I to je to. Znači, sve što smo sticali godinama, znači sve je oduvalo. Voda je odnijela sve. Građu, materijal za kuću, onda šupe dvije odnijelo. Sve što je bilo u njima, alata, mašina, sve odnijelo. Znači, katastrofa. U kuću ušla voda, metar, sve je poplavljeno. Sve se desilo na brzinu. Pakao, poplava, potop živi, to nikad se nije desilo ovdje i velike su štete. Velike su štete kod ljudi koji su blizu ove rijeke.